Poštovani gledatelji, dobra večer. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Osvrt. Današnja tema emisije je gradska politika i mladi. Postoji li uopće ravnopravnost? Gošća emisije je gospođa Ivana Zelić, splitska gradska vijećnica i predsjednica gradskog kotara Split 3. Intervju vodi kolega Robert Škurla. Čast mi i zadovoljstvo što ću upravo pozdraviti prvu damu, predsjednicu Splitskog gradskog kotara Split 3. Ivanu Zelić, vam želim lijep pozdrav, Ivana, i dobro nam došli. Hvala vam na pozdrav. Evo ga, ovo je jedna vrlo široka, ali i kompleksna tema. Baviti se s mladima uvijek je kompleksno. Prije svega, kako i na koji način se može mlade uključiti da što više participiraju u donošenju i odluka koji su vezani za njih na ovom, ajmo reći, najnižem lokalnom nivou, ako tako mogu reći, na najprvenstvenijem, a to je kotarski nivo, i kako i na koji način im dati mogućnost da pokrenu neke svoje inicijative? Pa evo, mislim da je kotarska razina, s obzirom da je jesna najniža i najbliža građanima, da bi ona prva i trebala se baviti kako mladima olakšati samo sudjelovanje u društvu. Pa tako mi kroz razne načine to pokušavamo već godinama, i evo nakon mog 10 godina sam već u kotarskom vijeću, vidim napredak. Zaista vidim da se malo više uključuju, ali kroz velike motivacije i nas kotarskih vijećnika i pozive preko društvenih mreža, televizije, stalno iniciramo nešto, potičemo, tako da imamo neki odaziv. Na primjer, Kotar Split 3 već dugi niz godina radi participaciju građana u sudjelovanju oko potrošnje naših decentraliziranih proračunskih sredstava. Kako to izgleda? Pa ja dam javni poziv koji je objavljen u svim medijima i na našim društvenim stranicama i dobijam svake godine otprilike 100 zahtjeva građana. Oni su sada već navikli i iščekuju da mi to stavimo i na taj način zapravo doslovno isključivo koristimo naša decentralizirana sredstva. Ona su vrlo skromna, ali zapravo građani su... Koji su to kapaciteti otprilike? Sredstava. Da. Pa ne znam, za Kotar Split 3 možda između 20 i 30 tisuća eura. Uh-huh. Tako da mi ih na taj način i rasporedimo. Oni zahtjevi građana koji su u našoj nadležnosti i mogućnosti, mi ih itekako uvažimo. To su najčešće vrlo realni zahtjevi. Otprilike? Treba nam rukohvat, ne može proći kolica, treba nam pristup. Vrlo realni, svaki ispred svoje kuće najbolje zna šta treba. Dok zahtjevi mladih su, uglavnom se odnosi na organizaciju nekih sportskih turnira, pomaganje pri organizaciji, uređenju sportskih sadržaja ili evo, ne znam, u zadnjih par godina i pokušavamo naći lokaciju, žele cageball, pa su htjeli stolove za stolni tenis, street workout park. To smo sve napravili zapravo sukladno zahtjevima mladih. Mislim da je jako važno mlade prvenstveno educirati o toj važnosti sudjelovanja u društvu, da budu društveno aktivni, a onda ih i poticati, motivirati, dati im tu mogućnost, uvažiti njihove dobre ideje i samim tim kad se to napravi što su oni željeli, to je njima nagrada. Oni su zadovoljni, osjećaju se društveno korisno i moćno. Gledajte, mi smo ovo željeli inicirali i sad zbog toga to imamo. Tako da, eto, ostvarivanjem takvih nekih projekata po zahtjevima mladih, svake godine ih imamo sve više jer su vidjeli da je to moguće. Tako da je to na jedno obostrano zadovoljstvo, jako lijepa suradnja između Kotara i mlade ekipe u njemu. Da, ova priča zapravo ovdje u našoj pozadini, dakle u pozadini ulice Ruđera Boškovića, tu na dno puta Smrdešca, zaista djeluje vrlo poticajno. Dakle, šentade na kojima su stari građani, onda preko puta igrališta puna mladih, strict workout u pozadini, sve uvijek puno, vrvi životom. Znači da se ipak radilo kako treba i radilo se dobro. Tako je. Zajednice i svi su zadovoljni. Vrlo su uključeni. Evo imamo tu naše glavne sportske terene, takozvano Krempjevo igralište, gdje su zaista uključeni, gdje sami uz suglasnost naravno Kotara i grada obnavljaju, uređuju, kose, održavaju, koriste se i sa malim kućicama na terenu, organiziraju se dječji rođendani, pa tako imamo i dječji parkić najbolji u gradu, gdje je isto odlična jedna ideja organizacije dječjih rođendana.
rođendana, gdje se zaista vidite da to služi svojoj svrsi i da ljudi koriste, da niste bez veze uložili neki novac, da se zaista to živi. Tako da, evo, Kotar se trudi svake godine na jedan način zbližiti tu svoju zajednicu organiziranjem manifestacija, pa tako se trudimo dva puta godišnje na našem trgu kojeg smo priveli svrsi baš za organizaciju takvih manifestacija, privući brojne mlade organizacijom nekih manifestacija, koncerata, kazališnih predstava, tako da se zajedno okupimo, družimo i razvijamo neke ideje i potičemo zapravo jedne druge. Mi smo zapravo u kvartu koji poprilično mlad, on je urban, urbanistički definiran, ali zapravo njegovu mladolikost i svježinu ne čini samo arhitektura koja je svježa novijeg je datuma, moderna, već i blizina kampusa, dakle velika koncentracija mladih ljudi koji prolaze najslavnijom, ako tako mogu reći, transverzalom novog dijela grada, to je ulica Ruđera Boškovića u kojoj evo i mi stanujemo. Da. Kao televizija, i to nam je velika čast. Ta ulica je doživjela veliku transformaciju upravo prema sadržajima koji su namijenjeni prije svega mladima, i tu sad govorimo o ovom prekrasnom novom digitalnom hubu koji nam se dogodio na broj 25. To je zaista fascinantno, opet vezano za mlade. Tako je. To je sve u sklopu ovog što vam govorim i do sada, samo jedna malo viša razina. To nadilazi nadležnost Kotara, ali je to inicijativa Kotara. Mi tu imamo fakultete, sveučilišni kampus, brojne studente iz raznih gradova, studentski dom kojima mi pružamo mogućnost da oni aktivno sudjeluju, da im se pomaže. Mi tu imamo znači digitalna Dalmacija, tehnološki hub koji omogućava do kraja mjeseca, ja pozivam sve da slobodno obiđu, dani su otvorenih vrata, da vide koji vrijedni resurs smo mi dobili u Kotaru. Ne samo za nas, stanovnika Kotara, već za građane Splita, sve i mlade. To i treba biti zauvijek otvorena vrata da mladi budu slobodni doći, pita kako sad tu mogu priključiti. To treba biti jedna tehnološka zajednica. Znači, sami bit je povezivanje ljudi iz tehnologije u jednu zajednicu da se to što bolje razvija. Naime, tu će biti održavane i brojne radionice za sve dobne skupine, osobito za mlade, za povećavanje te neke digitalne kompetencije, isto tako poticanje i razvoj mladih startupova, sve zapravo za tu jednu društvenu dobrobit i uključivanje mladih na njihov rast i razvoj. Moram nadopuniti, ako mi dozvolite, da je do kraja godine također vrlo vrijedan resurs koji je inicijativa Kotara u suradnji sa Splitsko-dalmatinskom županijom, i bit će otvoreno do kraja godine, znači evo za svega nekih 2,5 mjeseca se nadam još jednom vrijednom resursu. To je centar izvrsnosti, veliki prostor, isto također u ulici Ruđera Boškovića, za potencijalno darovite učenike, studente, djecu, za razvijanje tih najvrijednijih naših sposobnosti mladih skupina, također da i prostora za druženje, razvoj, izložbe. Tako da mislim da sve to nastalo zapravo iz tih ideja šta bi mi ovdje mogli napraviti u ovoj prekrasnoj sveučilišnoj ulici koja zaista to i postala, ona vrvi životom svaki dan, ona je poslovna, sveučilišna, naime nalazi se između bolnica i kampusa, ona vrvi životom više od iti jedne pješačke zone u Splitu kroz godinu, tako da mislim da je ona doživjela svoj procvat, a to će biti još i ljepše i dojmljivije kad se sve to zajedno do kraja završi. Tako je. Ovdje ste spomenuli jednu vrlo važnu stvar, a to je da mladi žele biti aktivni, ali žele i na neki način i biti konkretno i korisni sami sebi, dakle kroz rad, kroz posao. Spomenuli ste start-upove. Kako zapravo i na koji način, po vašem mišljenju, još intenzivnije mlade uključiti u poduzetništvo, u traženje i ostvarivanje vlastitog posla, aktivnosti koje mogu dovesti do toga? Pa evo, kroz sve ovo, ja mislim da je glavni problem što dosta mladih ne vjeruje da je uključivanje u lokalnu zajednicu, u lokalna vijeća, u tehnološki hub, doći ga obići, vidjeti u centar izvrsnosti za potencijalne
talente. Jednostavno, bit je vratiti mladima vjeru da to njihova društvena aktivnost i sudjelovanje zaista može biti ne samo na dobrobit njima, nego cijeloj našoj zajednici. I upravo kroz reklamu i ovakve emisije i društvene mreže, na koji god način možemo, mi zaista trebamo tim našim mladima vratiti vjeru da se uključe i da će to biti za dobrobit svih nas. Prvenstveno je njihovo osobno ostvarenje, a onda i za dobrobit cijele društvene zajednice. Da, u svakom slučaju zapravo treba raditi na tome da se oni osjećaju ravnopravno u društvu. Dakle, ravnopravno u Kotaru, ravnopravno u gradu, ravnopravno u cijelom našem društvu, da ravnopravno mogu odlučivati i rješavati i da njihovi problemi su zapravo ravnopravni i sa problemima nas odrasle, hajmo to tako reći. Naravno. A ravnopravni, ali trebali bi na njima imati još izražajniji fokus upravo radi toga što na mladima svijet ostaje. Moramo ih poticati, moramo razvijati njihove ideje i maštu, moramo ih micati zapravo iz ovog samo svijeta ekrana i cilja kako završiti neku igricu ili ostvariti šta više lajkova. Moraju znati da je jako važno biti društveno koristan ako se njihova ideja razvije. Željeli su zaista Street Workout Park dobiti bili su ga. To je njima vrijedilo milijun lajkova i osjećali su se zaista ispunjeno i dobro i to ih je poticalo i na nove ideje. Mislim da je jako važno zato mlade uputiti, stariji članovi kućanstva ih uputiti, pa javite se. Ovo mi u Kotarskom vijeću imamo sad i dva momka, oboje su u svojim kasnim 20-ima, već su par godina tu, već su, vamo reći, 10 godina aktivni kroz lokalnu zajednicu, organizirali su razne turnire i na taj način ja ih potaknem. Ajde dođite, uđite u Kotarsko vijeće, ne bojte se. Politika svima zvuči nešto šporko ili čega bježe kad ste mladi. Međutim, treba reći, ok, pustimo mi taj dio politike. Da dođite ovdje, utječite malo da mi pokušamo napraviti ovo mjesto boljim. Ono, da dobijete ono što treba vašoj generaciji. Uključite se, dođite. I eto, tako imamo u Kotarskom vijeću i zaista dva mlada momka koji su tu i došli zbog toga što su imali super ideje i onda je ih i njihova generacija potakla. Što se više i bliže približite i uključite, lakše će vam biti ostvariti te ideje. Kotarska politika je to i na taj način pokušavamo motivirati da se kao što mlađi uključe na bilo koji način, kroz udruge, lokalna vijeća, na bilo koji način, jer zaista imaju izvrsne ideje. Da, onda gdje isto tako se mlada energija može jako lijepo iskoristiti, doći do izražaja, to je volonterizam. Kako i na koji način mlade potaknuti na još više volonterizma, dakle volonterskog rada, rada za korist i dobrobit zajednice? Pa mislim možda da bi to bilo najlakše u suradnji sa školama, organizirano. Imali smo nekoliko akcija gdje bi se organizirali za uređenje školskog okoliša. Naprimjer, bilo bi super inicijativa da se sadi oko škole, da djeca održavaju te vrte, da shvate neke te vrijednosti. Manje bi uništavali ako sudjeluju u izgradnji toga. Znate, mi imamo možda dosta mladog buntovnog svijeta. Kad nešto novo napravite, oni kao da dobiju poriv da se to, ne naravno, to je manjina, ali dovoljna da to uništi. Ali ono zato što mislim bitno je da ih šta više uključimo i educiramo, da se osjećaju kao dio toga, pa će na taj način to više i čuvati. Ono što je mladima potrebno u njihovoj aktivnosti je zapravo prostor i rješenje nedostatka prostora i infrastrukture prije svega za kreativne i kulturne aktivnosti mladih. Kakva je situacija po tom pitanju ovdje u Kotaru na Čestevićelu na Splitu 3? Pa evo, mislim da će nam tu jako pomoći taj centar izvrsnosti što se tiče tu nekih kulturnih događanja, izložbi i uključivanja mladih, ali isto tako i tehnološki hub koji daje mogućnost da se mladi sami organiziraju, aktiviraju, koriste tim prostorijama za neke svoje stvari koje smatraju vrijednim toga. Mislim da i manifestacije koje organiziramo kao ideje mladih, neke predstave, sve je dobrodošlo. Mi gotovo sve uvažimo ideje koje su dobre, samo kad osjetimo da neko želi, ima volje i uključit će se da pače neki kulturni sadržaj. Zaista se Kotar trudi, a još će i više,
za tako nešto organizirati. Tako da evo, ja vas ovim putem pozivam da su sve ideje dobrodošle. Da ćemo zaista imamo, možda Split 3 ima najbolje opcije za takvo što, jer imamo i taj trg za javna takva događanja. Imat ćemo i prostorije koje tome priliče zaista u centru izvrsnosti. Tako da ja zaista pozivam na sve ideje i da vidite da se one mogu realizirati. Da. Ovdje bih još samo spomenuo jedan pod segment ovo sve što smo pričali, a to je čisti aktivizam. Koliko zapravo tu aktivizma ima kod vas, kako ga potaknuti, kako ga još više učiniti vidljivijim, boljim, transparentnijim? Pa evo, nisam osjetila sad nešto. Mislim da je to čak i problem. Ja bih voljela da ga ima više. Jer mladi aktivizma su, među mladima, da. Mladi su poprilično nezainteresirani. Pa i na toj razini aktivizma i na... Kažem, kako pokušavamo potaknuti ove druge stvari, uključenost i aktivizam također je jako potreban i volila bi čak da ima više na tim nekim razinama. Imali smo nekih vrlo kratko mladih inicijativa na taj način, ali vrlo slabo. Ne uspio se okupiti dovoljan broj zainteresiranih za takve stvari. Niti se uspio dovoljno čuti. Ali treba raditi na tome. Treba raditi na tome. Da. Treba poticati. Općenito, evo, kao članica Splitskog gradskog vijeća, vi ste i Splitska gradska vijećnica, možda krovno jedna vaša ocjena, kakav je odnos grada i gradske politike prema mladima općenito? Kakav je vaš dojem? Pa moj dojam je da to zaista treba biti bolje, da treba biti više toga, da treba biti istaknutije, glasnije, da mladi znaju gdje trebaju doći ako imaju neku ideju, ako žele sudjelovati. Mislim da to trenutno nije na nekoj razini na kojoj bi trebalo i moglo biti. Tako da mislim da i grad se treba više potruditi u vezi te suradnje, a tako i svaka i manja jedinica i Kotar zasebno, da budemo pristupačniji, da zapravo budemo spona toj mladosti do gradske uprave. Ali prije svega i na gradu da preuzme odgovornost, da se zaista uhvati biti dostupan i nuditi mogućnosti mladima, a pokušati im vratiti vjeru da oni imaju prije svega želju nešto izložiti jer znaju da se to može ostvariti. Da, ali zapravo sve to skupa treba imati jedan cilj, a to je da zadržimo mlade u Splitu. Absolutno. Da zadržimo mlade ne samo u Kotaru, nego u cijelom gradu, jer na neki način kada mladi odluče otići, kada uslijed niza problema koje mladi čovjek i mlada obitelj ima u Splitu, jednom kad ih izgubimo, teško ćemo ih više vratiti nazad u Split. Tako je. A bez mladih zapravo grad nikako ne može... Prije svega je priuštivo stanovanje, da, koje je nama naš trenutni gradonačelnik obećavao svesrdno. Međutim, evo, nažalost, nijedan jedini korak ni koračice do sada nije dogodio po tom pitanju, a mi smo u zadnjih 6 mjeseci njegovog mandata. Tako da, evo, prošao je cijeli mandat. Ja znam da to nisu lake ni teme, ni projekti, ali to je nešto što bi svi trebali staviti pod prioritet, da održimo život u našem gradu, da zadržimo tu mlade obitelji i naše mlade, da imaju mogućnost ostati živjeti, raditi, djelovati u svom gradu. To je najvrijedniji resurs koji mi imamo i to je nešto što je i gradonačelnik Puljak bio dužan napraviti barem jedan korak. Jer kao što su njega dočekali brojni neki projekti koje je sad uspio završiti, tako je trebalo onoga nakon njega dočekati već nekoliko koraka po toj temi koja je jako važna. Pa nam svima treba biti prioritet. Prioritet svih prioriteta svakako je rješenje između ostalog stambenog pitanja za mlade obitelji i mlade ljude općenito u Splitu, ali i sve mlade koji bi htjeli doći živjeti u Split, jer Split nije zatvor i izolirana čelija na nekom pustom otoku, već zapravo grad koji je mediteranski grad i koji bi trebao biti jako propulziva, dakle kao Marsej, kao ne znam Barcelona i tako dalje, gdje jako mnogo ljudi dolazi raditi, sa strane odlazi i tako dalje. Ali kažem, to je jedna vrlo kompleksna priča, ne možemo sad u ovih minutu. Možda nam je još minuta i pa ostala za vaš Kotar, da vidimo što nas čeka u budućnosti s vašim Kotarom. S vašim Kotarom, što pripremate za centar izvrsnosti, znamo da slijedi. Da. Evo, do kraja godine će biti gotov i dom zdravlja, to nas jako veseli, to je bilo jako važno, nismo ga do sada, nažalost, imali na prostorima Kotara. Također, ono s čime se mogu pohvaliti, evo prvo vama sa ovdje govorim, upravo smo stavili na Kotarsko vijeće to da ćemo urediti jednu sivu površinu trgu Getaldićevoj ulici, ozelenit ćemo. Znači, radit ćemo ono što se odavno u ovom gradu trebalo početi raditi. Beton ćemo rezati, sadit ćemo stabla, pokušat ćemo da ovo što više
prodiše. Split 3 je prekrasan, izgrađen, ali zaista mu fali zelenila. I mi smo i do sada jako puno ulagali u to, ali evo prvi put ćemo zaista jednu zavidnu brojku stabala, odnosno trg sivi pokuša pretvoriti u jednu zelenu zonu, to me jako veseli. Uskoro će se početi adaptirati još jedna garaža, garaža u Vrančićevoj ulici, gotova nam je garaža u Dobrilinoj, u sklopu koje smo dobili još jedno igralište i sportske terene. Tako da još brojni projekti se zapravo završavaju i rade, što nas iskreno zaista zadovoljava i veseli. Eto ga, gospođo Zelić, ja vam se zahvaljujem na ovom gostovanju i naravno puno sreće i uspjeha u svim daljim projektima. Hvala vam puno. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u ovom razgovoru s gospođom Zelić. Nastavimo dalje. Do gledanja. Voda s kisikom. Snaga prirode. Uf. Poštovani gledatelji, u nastavku emisije slijedi rubrika Sine Klaustra. Dobar večer, dragi prijatelji, pratite rubriku Sine Klaustra. Tema večeras, psihološka priprema za natjecanje i izazovi kod parasportaša. Čast i zadovoljstvo mi je pozdraviti gosta u studiju koji se s olimpijskih igara vratio sa brončanom medaljom. S nama je Dino Sinovčić. Dino, dobro večer, dobro došao. Dobro večer, pozdrav tebi i svim gledateljima. Evo, za početak, jesu se slegli dojmovi nakon olimpijskih igara? Pa ovako, znaš što ću ti iskreno reći, mislim da nisu još, jer zapravo od kad su završile igre, stalno smo imali neke obaveze, ovako medijske prijeme, dočeke kod raznog gradonačelnika, župana, tako da nije baš bilo puno vremena za odmor. Uz to sam još počeo već i raditi, tako da ovako nema praznog hoda, ali malo po malo dolazi u glavu ono što smo napravili. Evo, koja je tajna tvog uspjeha? Koji su odlike vrhunskog sportaša? Pa, odlike vrhunskog sportaša, bar ono što ja mogu govoriti iz svog iskustva, to je neizmjerna upornost, jako, jako puno odricanja. Evo, već 20 godina sam u profesionalnom sportu. Onako, puno treninga, puno pripreme, jako dobar tim ljudi oko tebe koji su onako bitan kotačić u svemu onome što radite zajedno. I jednostavno, po meni, upornost. I ja isto tako koji su vrhunski sportaši, imam dana kad mi se stvarno ne da ništa i ne da mi se ono, kako se kaže, ni ustati iz kreveta. Ali jednostavno, na taj dan kad se uspijete prisiliti i nagovoriti da date trening, ti dani vam onako pomiču te barijere i granice i gure vas naprijed. I zapravo jačaju vam i karakter i glavu da možete podnositi sve te fizičke opterećenja kroz dan. Evo, pored upornosti i velikog broja treninga, koliko vam je važna psihološka priprema prije natjecanja? Pa izuzetno je važna. Kad govorimo o psihološkoj pripremi, ja imam isto tako mentalne trenere, s kojima surađujem od 2016. godine. Tako da meni to... Ja sam vam reći, dosta davno shvatio je važnost psihološke pripreme, jer jednostavno kad vi dođete na paraolimpijske igre i kad dođete nastupati pred 14.000 ljudi, niti jedno natjecanje prije toga vas ne može pripremiti za to. Jednostavno, to je neki novi moment, novo natjecanje. I ja sam, evo, ne znam koliko imam iza sebe, 5-6 svjetskih i 5-6 europskih prvenstava, stvarno je drugačiji osjećaj, drugačija atmosfera. Cijeli taj doživljaj tih igara, onako, osobu koja je tek počinje svoju profesionalnu karijeru, može sputati. Ja sam i sad imao primjere u Parizu gdje su neke moje kolege onako mlađe jednostavno pali pod taj utjecaj, iako su fizički bili spremni možda čak i zauzeti medalju, ali jednostavno taj
taj psihološko opterećenje je bilo preveliko i, kako se kaže, ono, pukli su jednostavno u toj atmosferi i nisu mogli isporučiti svoj maksimum u tom trenutku. Da. Možete reći što se jednom sportašu mota po glavi prije samog natjecanja? Kako otkloniti taj stres? Ima li neka tehnika, strategija koja vam... Pa ima. Jednostavno, upravo ću se vratiti na ono što sam rekao prije, da od 2016. surađujem s mentalnim trenerima i tu imamo, isto kao i u plivačkom dijelu, periodizaciju, plan i program treninga. I jednostavno se zna da što se radi prije natjecanja, mi, odnosno kroz trening, svakodnevni radimo situacijske stvari koje nas opet donekle pokušaju približiti tome što nas čeka na natjecanju. Tako da postoje neki senzori koji se spoje na određene impulse, na znojenje od prstiju, jednostavno onda vi igrate igrice. Kako se igrica podiže level, tako vam se intenzitet diže gori i onda se ta igrica onako malo zacrni. Morate spustiti intenzitet, raditi vježbe disanja da bi ponovo mogli nastaviti igrati tu igricu, mada to možda sad zvuči smiješno, ali to je zapravo simulacija onoga što vas čeka na utrci. Oni zadnjih 20 metara kad ste vi psihički i fizički jako potrošeni, da držite koncentraciju na nekom maksimalnom nivou, da cijela ta tehnika i taktika koju ste odlučili prije te utrke, da je možete provesti u najboljem dijelu i kada god bi to napravio, rezultat bi bio dobar, odnosno vratili bi se sa nekom od medalja. Jako zanimljivo. Evo, sad kad dođemo do same utrke, na televiziji gledatelji vide da ste u borbi, u konkurenciji za medalju. Šta vam u tom trenutku prolazi kroz glavu? Zapravo ne znate koji je vaš rezultat dok utrka ne završi. A šta vam se mota po glavu? Tako je, plivanje je specifičan sport. Jednostavno moraš biti koncentriran 100% na svoju izvedbu i ne gledat oponente s jedne ili s druge strane, jer... Kažem, u plivanju su jako bitne sekunde i svaka ta distrakcija ili pogled lijevo ili desno ili nerazmišljanje o tehnici i sve ono što ste smislili prije vam oduzima dragocjene sekunde koje se u konačnici zbrajaju, odnosno oduzimaju i na račun toga osvojite ili ne osvojite medalju. Tako da, što se tiče same utrke, imamo prije utrke stvari koje radimo, snižavamo taj intenzitet, radimo vježbe disanja, prolazimo još jedan put tehniku i taktiku cijele utrke. Fokusirali smo na, kako mi to kažemo u plivanju, na fokus točke, znači na neke tri stvari koje morate misliti tijekom cijele utrke. I opet ponavljam, u onih zadnjih 15 metara kada se lomi sve, kada više, ono, kako se kaže, duša hoće izaći iz tijela, da u tom trenutku razmišljate o tome što ste planirali i da provedete to u najbolje mogućoj mjeri. Da, sve su snage usmjerene da se zadrži fokus i ostvari cilj. Tako je. Evo, kako biste ohrabrili sve one koji sport zanima i koji su po vama blagodate iz bavljenja sporta i sudjelovanja u sportskim aktivnostima? Pa općenito sport za sad ću reći, djecu bez invaliditeta je jako, jako bitno, jer kad pogledamo, živimo u vremenima pretilosti, živimo u vremenima digitalizacije, gdje je jako dosta djece sad sve više na mobitelima, sve manje se igra vanka. Ono što ti sport pruža kroz karijeru, jer opet ja jako često volim ponavljati da ne trebaju svi biti svjetski prvaci, da je jednostavno za njih dovoljno da se bave sportom, da su aktivni, jer same blagodati što su psihofizičke, što su neke funkcionalne sposobnosti, što su neke radne navike, to vas ne može baš puno toga pripremiti osim sporta. I ja sad vidim i kroz svoj život, kad sam već došao neke godine ovako, da jednostavno me sport izgradio kao osobu i da sve ovo što sam danas i ta ustrajnost i ta borba, da to sve mogu pripisati sportu, jer 20 godina je jako puno i kroz ti 20 godina jako različiti situacija prođete i jednostavno sve to možete danas sutra povezati sa sportom. I da nije bilo sporta, ne znam kako bi se izdigao iz tih situacija. Tako da kažem, za sve one koji se žele baviti sportom, mislim da blagodati su mnoge i uvijek apeliram više na roditelje nego na samo tu djecu, jer u tim godinama roditelji su ti koji moraju usmjeravati djecu i kroz sport i kroz život i kroz školu, da jednostavno pronađu vremena, jer jako znam da je u današnje vrijeme najteže pronaći slobodno vrijeme da možeš se baviti sa onim što ti je bitno, ali ako imaš dijete sa invaliditetom, moraš pronaći još malo dodatnog vremena da bi ga upisao na neki sport,
jednostavno da to dijete i doživi socijalizaciju kroz društvo i neku uključivost. Danas, sutra, kažem, sve ono što sam ja prošao, to mogu zahvaliti sportu. Evo, Dino, na samom kraju, koji su planovi, ideje za dalje i zanima me kako ste uspjeli sve ovo vrijeme zadržati motivaciju na visokom nivou? Pa evo, prvo ću se dotaknuti ovoga što je sad plan. Pa trenutno još uvijek sam u fazi odmora, jer skoro mjesec dana je prošlo od igara. Tako da ću uzeti još možda pola mjeseca, mjesec i onda lagano krenuti u neki aktivan odmor, pripremati se za iduću sezonu, što nas očekuje svjetsko prvenstvo u 9. mjesecu u Singapuru i pokušati se vratiti opet sa još jednom medaljom. Što me drži motiviranim? U ovim zadnjim 7-8 godina to su medalje, moram jednostavno priznati. Lijepo je biti u svjetskom vrhu i u ovom trenutku se jako dobro osjećam i dok god bude tako, mislim da ću se dalje nastaviti baviti plivanjem, stvarno uživam u ovome. Ne vidim razloga zašto ne bi išao još jedan ciklus do Los Angelesa i da se oprostim LA-u, završim ovu sportsku uspješnu karijeru. Evo, zahvaljujem vam na korisnim informacijama, na gostovanju u rubrici i želim vam poželjeti sreću na idućim natjecanjima i da se vratite još kojom medaljom. Hvala i hvala ti na pozivu. Evo, toliko od nas, dragi gledatelji, za večeras. Poštovani gledatelji, u nastavku slijedi rubrika In Medias Res. Na Sveučilištu u Splitu studenti su sve više aktivni u raznim aspektima, a sportski angažman postaje sve istaknutiji dio studentskog života. Predstavnici sveučilišta ističu kako studenti pokazuju sve veći interes za sport, bilo kroz organizirane sportske klubove ili individualne aktivnosti. To su jedne od vijesti koje se svakako guraju u prvi plan kada je u pitanju slika Splitskog sveučilišta. Pa naši studenti su poprilično aktivni. Aktivni su unutar rekreativnih aktivnosti koje organizira samo sveučilište, isto tako kroz međufakultetska natjecanja koje također organizira sveučilište. Jednom godišnje idemo na državno natjecanje Finals i kvalifikacije za to natjecanje koje organizira Hrvatski akademski sportski savez. Tako da dosta sportaša, aktivnih bivših sportaša sudjeluje u tim našim programima i moram napomenuti angažman naših studenata na evropskim, čak i svjetskim natjecanjima koje organiziraju evropske i svjetske organizacije sportske za studente. Ova regata je isto tako jedan primjer gdje se naši studenti uključuju ne samo kroz sport nego čak i volonterski, tako da evo možemo reći da smo jako ponosni i na to. Naše sveučilište pruža razne resurse i mogućnosti, uključujući modernu sportsku infrastrukturu i raznolike sportske aktivnosti koje su dostupne svim studentima, izjavili su nam. Evo što je s promocijom. Koristimo društvene mreže za promociju tih sportskih aktivnosti na sveučilištu. Isto tako, studentima su vidljiva sportska infrastruktura koja ih na neki način može i pozvat da se bave sportom. Važna je i povratna informacija. Pa mislim da imamo popriličan odaziv. Naravno, mi bi volili da je to još i više, ali zapravo s obzirom na infrastrukturu koju imamo, mogu reći da je to sad u ovom trenutku i dovoljno, ali da, mislim da bi se svakako studenti i generalno akademska zajednica trebala malo više uključiti u taj sportski život, ne samo i na sveučilištu, nego i sa strane. Split je specifičan po tome što se primjerice sportski hajdučki duh prenosi i na mlade generacije, uključujući i studente. Pa evo, poručila bih studentima da kroz sport i naravno kroz hajduk gdje se studenti, evo kao što vidimo veliki odaziv studenata koje je došlo, nadamo se da će studenti malo više osvijestiti sport općenito. U zaključku, sport na sveučilištu u Splitu igra ključnu ulogu u formiranju aktivnih i društveno svjesnih mladih ljudi, dok splitski navijački duh nastavlja inspirirati nove generacije da se angažiraju, kako na sportskom, tako i na društvenom planu.
Poštovani gledatelji, toliko od nas u današnjem izdanju emisije Osvrt. Hvala na pozornosti i lijep pozdrav!